Dragi učenici, dobar dan. Ovo je lekcija za treći razred gimnazije. Danas ćemo govoriti o načinima oblikovanja građevina različitih religija i kultura. Usporedit ćemo građevine sličnih namjena, a različitih oblika, kao i one sličnih oblika, a različitih namjena. Istražit ćemo građevinu koja se prilagodila promjenama religije te dijela predkolumbovske Amerike i Dalekog Istoka. Kroz dosadašnje video lekcije upoznali smo različite tipove sakralnih građevina. Analizirajmo sakralne građevine piramidalnog oblika koje su imale različite namjene. Vidimo da se pojavljuju u raznim dijelovima svijeta. Kada kažete piramide, prvo vam na pamet padnu velike piramide u Gizi. One su primjer pravilnih piramida, široke baze i najčešće ravnih stranica. O različitim tipovima egipatskih grobnica govorili smo u lekciji Utjecaj kulta na oblikovanje u arhitekturi, skulpturi i slikarstvu. Njihova namjena vezana je za vjerovanje starih Egipćana u zagrobni život. U želji da grobnica traje vječno koriste kamen, a vjerojatno iz istog razloga oblikuju u najstabilnijem arhitektonskom obliku kao što je piramida. Istovremeno se na području Mezopotamije grade slični oblici koji se stepenasto sužavaju prema vrhu. Sumerani su vjerovali da svakim gradom, državom vlada određeni bog. U hramu na vrhu zigurata svećenik je primao naredbe od svog božanskog vladara. Cijela ova stepenasta konstrukcija od opeke sagrađena je da bi privukla boga. Za razliku od Keopsove piramide, nema unutrašnjeg prostora osim hrama na vrhu. Kao najviša točka u gradu, zigurat je služio i kao observatorij. Kao treći primjer vidimo piramidalni hram Kukulkan u Chichen Itzi, pred kolumbovskom gradu Maja. Španjolci su piramidalni hram nazivali El Castillo, odnosno dvorac. Vaš zadatak će biti da samostalno istražite hram i usporedite ga s prethodna dva primjera građevina piramidalnog oblika. Istražite namjenu, materijal, oblik i smještaj hrama Kukulkan, s posebnim naglaskom na to kako sjedinjuje znanost i duhovnost, tadašnja znanja i religiju. Nakon toga usporedite hram s prethodna dva primjera, ziguratom u Uru i Keopsovom piramidom. Analizirajmo religijske građevine iste namjene, koje ste proučavali u ovoj i prošloj školskoj godini. Rimljani svoje hramove grade pod utjecajem grčke i etruščanske arhitekture. Izuzetno su cijenili grčku umjetnost, pa preuzimaju mnoge elemente poput sva tri arhitektonska reda, dorski, jonski i korinski. Prisjetite se gradiva drugog razreda i uočite osnovne razlike između grčkog i rimskog hrama. Kao pomoć može poslužiti 3D rekonstrukcija hrama na sljedećoj poveznici. Uočavamo razlike kod rimskog hrama, visoko podnožje i naglašavanje glavne fasade stubama koje vode prema pronaosu, odnosno predvorju svetišta. Grci ne naglašavaju jednu fasadu kao glavnu, njihov hram sa svih strana izgleda jednako jer ga u potpunosti okružuje kolonada stupova i krepidoma od najmanje tri stube. Rimski hramovi imaju stupove samo u pronaosu, a ostalo su polustupovi koji kao da uranjaju u zidove cele. Primjer Panteona, jednog od najpoznatijih i najbolje sačuvanih rimskih hramova, pokazuje nam još jednu bitnu razliku, a to je usmjerenost Rimljana na oblikovanje interijera, za razliku od Grka koji veću pažnju posvećuju vanjskom izgledu hrama. Na sljedećem linku možete pogledati grafičku rekonstrukciju Panteona i njegovu unutrašnjost. Iako koriste sva tri grčka arhitektonska reda, Rimljani preferiraju kičeniji korinski kapitel, koji će u zapadnoj Europi i u sljedećim stoljećima biti zastupljeniji nego što je bio u Grčkoj. Rimljani i ovdje naglašavaju glavnu fasadu kao na svim hramovima, a vanjski zaobljeni zid oblikuju vrlo jednostavno. Prvi koriste beton i stoga Panteon ima najveću kupolu starog vijeka. Gledalište grčkog kazališta prati konfiguraciju terena, a tlocrt mu je oblikom nešto veći od polovice kruga. Rimski amfiteatar je ovalnog oblika, arena je okružena gledalištem i izgleda kao da su spojena dva nasuprotna grčka kazališta.
Amfiteatar slobodno stoji u prostoru i neovisan je o ambijentu za razliku od grčkog kazališta. U amfiteatru vidimo konstrukcijska rješenja koja ne koriste Grci. Polukružni luk, bačvasti i križni svod. Grci i Rimljani postavljaju osnove arhitekture. Arhitrav i polukružni luk kao konstrukcijsko rješenje prenošenja tereta na nosače. Bačvasti i križni svod te kupola kao zaobljene gornje granice unutrašnjeg prostora. Tek će gotika uvesti šiljasti luk i križno-rebrasti svod kao nova konstrukcijska rješenja. Beton će se usavršiti i koristiti u potpunosti tek krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Koristeći nove konstrukcije, Rimljani stvaraju novi tip građevine koji se naziva bazilika. Njezina namjena u početku je bila svjetovna, a tek je u religijske svrhe, kao što znate, koriste kršćani i postaće najdominantniji tip građevine u zapadnom kršćanstvu. Istovremeno, Bizant gradi crkve preferirajući centralne građevine s kupolom. Primjer je crkva San Vitale u Raveni koju je dao sagraditi car Justinijan. Car i njegova žena prikazani su i na mozaicima u unutrašnjosti crkve. U Bizantu se u istom crkvenom prostoru nalazi i prikaz nebeske vlasti i zemaljske vlasti. San Vitale ima oktogonalnu osnovu s apsidom i središnjom kupolom. U crkvi Svetog Marka možemo vidjeti daljni razvoj bizantske crkvene arhitekture. U tlocrtu prepoznajemo grčki križ i pet kupola. U središtu je jedna velika kupola, a na svakom kraku grčkog križa po jedna manja. Od osnutka islama u 7. stoljeću pojavljuje se novi tip religijske građevine koju nazivamo džamija ili mošeja. Najčešće je to prostor prekriven kupolom pored kojeg stoji minaret, visoki toranj s kojeg mujezin poziva na molitvu. U unutrašnjosti na glavnom zidu koji je okrenut prema Meki nalazi se mihrab, odnosno polukružna niša u kojoj imam predvodi molitvu. Desno od mihraba nalazi se mimbar, povišena propovjedaonica do koje vode stube. Islamska arhitektura tijekom vremena nije bila jedinstvena jer na njezinu raznolikost utječe kulturno nasljeđe koje djeluje u pojedinim krajevima. U 6. stoljeću car Justinijan u Carigradu gradi crkvu posvećenu svetoj mudrosti, Hagija Sofija. Na tlocrtu vidimo da ujedinjuje longitudinalnost i centralnost. Longitudinalnost prepoznajemo u trobrodnoj organizaciji prostora s apsidom na jednom kraju, a centralni karakter nameće velika kupola s dvije polukupole dodane na nju te sami razmjeri građevine. Tijekom povijesti građevina je doživjela brojne promjene. Istražite kako je mijenjala namjenu, kako je služila različitim religijama i do kakvih je promjena u oblikovanju uslijed toga dolazilo. Napišite odgovor u obliku eseja i predajte ga na način koji dogovorite s nastavnicima. Kršćanska crkva Aja Sofija u 15. stoljeću postaje džamija. U 17. stoljeću bila je uzor za gradnju plave džamije u Istanbulu. Promotrite obje građevine i prepoznajte zajedničke karakteristike. Na primjeru iz Chichen Itze upoznali smo mali dio predkolumbovske civilizacije. Sada pogledajmo neka ostvarenja na području Azije. Angkor Wat u Kambodži smatra se najvećom sakralnom građevinom na svijetu. O njegovom značaju i ulozi govori činjenica da se nalazi na zastavi Kambodže. Riječ je o hramu koji pripada puno većem kompleksu hramova i palača, ali je jedinstven po veličini i orijentaciji prema zapadu, za razliku od drugih koji su orijentirani prema istoku. Kmerski kralj koji ga je dao sagraditi u hramu je pokopan, pa je to možda razlog specifične orijentacije hrama. U početku je ovo bio hinduistički hram boga Višnua, a do kraja gradnje pretvoren je u budistički hram. Središnji dio sastoji se od tri pravokutne galerije koje se postupno uzdižu prema kulama koje predstavljaju svetu planinu Meru na kojoj po vjerovanju borave bogovi, nešto poput Olimpa u grčkoj mitologiji. Pet kula predstavljaju pet vrhova planine Meru.
Na zidovima hrama nalazimo mnoštvo reljefa koji prikazuju povijesne scene i prikaze vezane za hinduističku i budističku religiju. Preko poveznice koja vodi na Google karte i opciju Street View možete razgledati hramove na području Angkor, uključujući Angkor Wat. Kineska arhitektura razvijala se tisućama godina. Građevine iz starijih razdoblja, temeljene prvenstveno na drvenoj gradnji, ostale su zabilježene samo u sitnoj keramici. Način gradnje, oblici i dekoracija snažno utječu na arhitekturu u cijeloj istočnoj Aziji. U okolnim zemljama, kao i u samoj Kini, postoji mnoštvo regionalnih specifičnosti. Objasnit ćemo pagodu koja predstavlja dio kompleksa hrama ili samostana. To je budistička kultna građevina koja služi prvenstveno za pohranu relikvija. Može imati kružnu, kvadratnu ili poligonalnu osnovu na više katova poput tornja. Svaki kat ima istaknutu krovnu strehu, a neke imaju dodatne krovne strehe na zidovima. Od materijala najviše koriste drvo, a kasnije opeku i kamen. U pravilu, unutrašnjost nije podijeljena na katove ili prostorije. Unutar pagode nalaze se stube koje vode do vrha tornja. Pretpostavlja se da su se pagode razvile iz indijskih stupa o kojima smo pričali u jednoj od prethodnih lekcija. Najstarija pagoda iz 6. stoljeća ostala je sačuvana jer je izgrađena od opeke. U središtu hrama Fagong nalazi se najstarija drvena pagoda koja se tijekom stoljeća popravljala i na taj način održala do današnjih dana. Za kraj pogledajte video o carskom ljetnikovcu u Kyotu u Japanu. Koristite poveznicu prikazanu na slajdu. Japanska arhitektura također je poznata po drvenoj gradnji. Stambeni prostori imaju fleksibilan plan u kojem prostorije nisu imale određenu namjenu nego su se prilagođavale prilikama. Posebno je zanimljiva vrtna arhitektura te povezanost vanjskog i unutrašnjeg prostora kuće. Zahvaljujemo na pažnji i želimo vam ugodan ostatak dana.